Ni ružno vrijeme nije moglo pokvariti dobro raspoloženje prilikom posjeta Vesne Pusić, predsjedničke kandidatkinje Kutini, gdje su je uz tamburaše i kolače dočekali brojni građani. U jednoj riječi, Hrvatska zna i može, znači samopouzdanje. Imamo i snage, i sposobnosti, i ljudi, i da kad smo mi dobri, kod nas nema boljih. Ali, nažalost, nismo imali baš previše sreće sa vodstvom. Kazala je Pusić. Predsjednička kandidatkinja u sklopu svoje predkampanje Licem u lice s predsjednicom nakon Kutine posjetila je i Daruvar, Viroviticu i Koprivnicu.